bio zajedno sa mnom uključen u te aktivnosti, ali imali smo vjeru. Jedan od ovdje dužnosnika je rekao do kad vam treba, i rekao sam sutra, 1.11. do 12. U 12 sati smo imali nekoliko šlepera odgovarajućih raketa i dodatno 60 radio stanica da bismo ih mogli podijeliti našim vojnicima na crtama borbenog djelovanja. Pozivam vas također da ostanemo jedinstveni, jer u ovom vremenu je izazov i prijetnja da prestanemo biti ljudi, a potrebno je više nego ikada biti čovjek kojeg će mlade generacije prosuđivati po djelima. I bez obzira što govore da pobjednici pišu povijest, crtaju mape, pišu monografije, uvjerio sam se da se dobro dobrim vraća, da istina pobjeđuje. Činite dobro, ljubite istinu i ne brinite. O vojnoj redarstvenoj operaciji Cincar je sve zapisano, uključujući i financijski iznos koliko je koštalo, kao i svaki učesnik ponaosob. Posebno vas molim da nikada, nikada ne odustajete, jer izlaz iz svake poteškoće uvijek postoji, čak i kada ga mi ne vidimo.